Europski dan sjećanja na žrtve totalitarnih i autoritarnih režima, nacizma, fašizma i komunizma obilježen je u Jastrebarskom komemoracijom u znak sjećanja na ratnu siročad. U tamošnjem dvorcu za vrijeme Drugog svjetskog rata nalazilo se prihvatilište za siročad iz cijele Hrvatske, a tijekom srpnja i kolovoza 1942. pristigao je velik broj djece s Kozare nakon partizanskog i četničkog ustanka protiv NDH. Djeca su zbrinuta kod časnih sestara koje su im, ističu organizatori ovog događaja, pružile svu potrebnu brigu i ljubav što neki danas nastoje osporiti. Časne sestre su bile one koje su se brinile tu za tu djecu, prehranjivali i onda brinuli se o njima. Djeca su bila zapravo pokupljena po šumama i oni su bili već u izuzetno lošem stanju. Danas je problem u tome da se ponovo vraćaju te sa srpske strane, pogotovo od Srpske pravoslavne crkve, te bajke o tome kako su časne sestre ubijale srpsku djecu, a vidit ćete doli spomenik koji je napravljen prije, da se drži taj mit kako su prije svega hrvatski narod i katolička crkva, kako su vršili te zločine nad nevinom djecom, a sada su i uključili i u taj, zove se, jasenovačke žrtve, da su proglašene svetima, i to djece koja su bila nevina, tako da se i na taj način širi sada ta propaganda po čitavom svijetu zapravo, a konceptirana je na tome, na hrvatskom narodu kao zločinačkom i narodu koji nikada ne bi smio imati svoju državu. Nakon polaganja vijenaca i paljenja svijeća na groblju, proslavljena je sveta misa u pastoralnom centru župe Svetog Nikole biskupa, koju je predslavio župnik velečasni Filip Marić, a koncelebrirali su monsignor Juraj Batelja i velečasni Ivan Bingula. U istom prostoru je, nakon svete mise, održana tribina Činjenicama do istine, na kojoj su govorili monsignor Juraj Batelja, povjesničar Josip Jurčević i predsjednik Hrvatskog žrtvoslovnog društva Anto Beljo. Za vrijeme Drugog svjetskog rata što su stradala djeca, nisu stradala u domu, nego su stradala od bolesti s kojima su došli. A Srpska pravoslavna crkva ih proglašava svetima i mučenicima, što nije točno. Zato smo doveli profesora Jurčevića i monsignora Batelju da to detaljnije objasne ljudima, da znaju stvarne činjenice i jedno činjenicama možemo doći do istine. Na tribini je istaknuto da je za vrijeme Drugog svjetskog rata kroz Jastrebarsko prošlo oko 3.500 djece, a zbrinjavali su ih Hrvatski crveni križ, Ministarstvo Hrvatske udružbe, Caritas Zagrebačke nadbiskupije, Sestre milosrdnice iz Zagreba te Sestre usmiljenke iz Ljubljane. Niti komisija za utvrđivanje zločina u Drugom svjetskom ratu, oformljena nakon završetka rata, nije uspjela, niti je dokazala kraj svih perfidnih pitanja i načina kako da dođe do nekih optužujućih rezultata, nije uspjela naći dokaza da bi časne sestre bilo na koji način učinile nepravdu toj djeci. S druge strane, djeca su liječena, djeca su slana u zagrebačke bolnice kad je trebalo, a osim toga nekoliko časnih sestara se zarazilo radeći s djecom. Dapače, sestra Lukrecija Mlakar umrla je u 22. godini od posljedica bolesti zadobivene od rada s djecom. Prema tome, govoriti nešto protiv toga ima neki drugi naboj i drugu želju, ili odvratiti pozornost od kršćanske ljubavi iskazana djeci ratnoj siročadi u nekoj čudesnoj političkoj mašineriji, a zanemariti zapravo ono što je bilo, a to je ljubav iskazana prema djeci, prema svim tolikim okružnicama blaženog Alojzija Stepinca, koji je znao da svaki čovjek ima pravo na život i da ko bi dirnuo čovjeka, a pogotovo dijete, dira zjenicu Božjega oka. Komemoraciju i tribinu zajednički su organizirali Udruga policije branitelja Jastrebarsko, Hrvatsko žrtvoslovno društvo i župa Svetog Nikole biskupa.